Dakle, evo nastavno i vezano za summit u Dubrovniku, dakle što god mi mislili o hrvatskom predsjedniku, on je predsjednik svih nas i dolje mu je sigurno bilo mjesto. Ono što sigurno pokazuje jedan oblik ili daje jednu tragikomičnu notu tom summitu jest što je na njeg pozvan Vučić. Dakle, mogu slobodno reći jedan četnik bez brade koji je došao dolje glumeći da niti zna tko je, niti zna što je, ili možda zaboravlja ili pokušava prikriti da je riječ o jednoj Putinovoj uhodi. Možda je u Dubrovnik došao ili je dobro da je došao da pogleda sve ono što je njegova ili politika čiji je on slijednik napravila gradu Dubrovniku, da se prisjeti. Možda je došao i donio određeni popis na kojem se nalaze mjesta nestalih iz Domovinskog rata. Ili je pak donio određenu ponudu za ratnu odštetu u Republici Hrvatskoj. Kako god bilo, čovjek koji je 90. godina se i vrlo jasno izjašnjavao da za jednog Srbina treba ubiti 100 muslimana, sada glumi najvećeg mirotvorca na ovim prostorima. I vjerovatno danas dok on bude davao izjave i mahao nekakvom svojom rukom, upravo to će biti najveći podsjetnik na sav cinizam njegove takozvane mirotvorne politike i svega onoga što on radi. Evo, hvala vam.